Ja i Bernard smo ovdje domaćine, evo, zahvaljujem se na dolasku, na interesu za, za primopredaju. Zahvaljujem se evo i Damiru, što se tiče samog Ministarstva pravosuđa i uprave, koje sad postaje dio Ministarstva pravosuđa i uprave i digitalizacije. Evo, ja moram zahvaliti svim svojim kolegama ovdje u ministarstvu, službenicima, državnim tajnicima. Damir je pratio rad ovog ministarstva dok je bio još zastupnik u Hrvatskom saboru i normativnu aktivnost koju smo imali kroz Hrvatski sabor, tako da je dobro upoznat sa radom Ministarstva pravosuđa i uprave, tako da vjerujem da neće biti problem nastaviti dalje sa radom. Ja želim evo sreću i uspjeh njegovom timu i njemu kao budućem ministru. Kao što znate, ja ću obnašati dužnost saborskog zastupnika, evo i sabora ću biti podrška svemu onom što Ministarstvo pravosuđa i uprave i digitalizacije bude predlagalo. Vjerujem da će evo biti dosta tema, dosta normativnih aktivnosti u Hrvatskom saboru i naravno da će se nastaviti dalje raditi na svim promjenama i reformama koji su tu započeti. Naravno da će i vjerovni ministar Habijan također nastaviti to raditi, pripremati nove stvari i unapređivati taj sustav koji je, evo, vjerujem, u zadnjih nekoliko dana doživio određene promjene. Ivan rekao, još kao saborski zastupnik, zapravo Ivan kao ministar i kao saborski, ja kao saborski zastupnik smo s vama odlično surađivali, obzirom i na moje zvanje i kao pravnika i odvjetnika do 2020. godine sve teme koje su bile vezane uz pravosuđe i zakonski prijedlozi koji su dolazili u Hrvatski sabor naravno su bile i predmet mog interesa. Koristim priliku da pohvalim prije svega Ivana i na pogotovo i zadnje 4 godine, sjećam se i onu strategiju za praćenje odnosno borbu protiv korupcije i sve zakonodavne aktivnosti koje su bile predviđene akcijskim planovima. Doista jedan ogroman zadatak se tamo on i njegov tim zadao i ako se pogleda zapravo uspješno ga je u tom dijelu zakonodavne aktivnosti završio, to je jedan ogromni posao, ako se ne varam, spomenuo se 100-njak zapravo zakona, ako gledamo cijeli resor koliko je ovdje provedeno, doista velik posao, na tomu čestitam, na onome što je napravio, to je doista velika stvar koju je Ivan sada i predstavio u kratku i ono što je njegov tim započeo, ono što je realizacija, apsolutno ćemo nastaviti. Naravno, u ovom dijelu od gospodina Gršića što se tiče digitalizacije, odnosno digitalne transformacije, dijela ministarstva sigurno će biti više posla, ali tu treba zapravo stvari koje su prilično sada segmentirane po različitim ministarstvima, pa uključujući Ministarstvo gospodarstva i državnog razvoja, koji također ima jedan dio koji se odnosi na digitalizaciju, treba po meni sada neću reći centralizirati, ali staviti na jedno mjesto, voditi od jednog mjesta i taj dio apsolutno posložiti. Ogromni prostor za napredak u tom dijelu i ogroman izazov koji sam spremno prihvatiti. Digitalna transformacija u Republici Hrvatskoj i mislim da je to važno naglasiti u okviru Ministarstva pravosuđa uprave i digitalne transformacije. Hvala. Hvala. Hvala.